Deni, 3 mjeseca si u Hajduku, kako ti se sviđa? Odlično je, sviđa mi se jako. Eto, svi smo je prihvatili odlično, od trenera, uprava do igrača i nisam mogu bolje očekivati. Dio si B momčadi koja je osvojila jesenski naslov i osigurala ga čak kolo prije kraja. Pa je, odlično je to smo ciljali, to su tražili uprava i treneri od nas i hvala Bogu to smo ostvarili, eto, prvi na jeseni i odlično, nismo mogli bolje. U 14 nastupa dao si čak 10 golova i praktički si prvi strijelac momčadi. Pa je, eto, odlično je to, odličan osjećaj. Eto, trener traži od mene golove, to sam ispunio. Žao mi što nisam još koji zabija, ali šta je tu je. Očekivanja u drugom dijelu sezone? Osvojiti u 3. ligu i ući u 2. ligu kao što traže od nas i to je to. Odigrao si i za A momčad 3 utakmice prijateljske, a u svom praktički debiju si postigao i pogodak. Pa je, eto, hvala Bogu, odlično je bilo. Eto, kad sam dao gol, još mi je rođendan bio, potpisao koji dan prije i fantastično, nije moglo bolje. Očekivanja u drugom dijelu sezone? Da osvojimo tu 3. ligu i što bolje igramo i to je to.